Cijela Hrvatska prisjetila se danas najnevinijih žrtava Domovinskog rata. Tužno je to sjećanje kod spomenika prekinuto djetinjstvo u Slavonskom Brodu. Počast je ovo djevojčicama i dječacima čiji su životi nepovratno izgubljeni u Domovinskom ratu. Počast djevojčicama i dječacima Dubrovnika, Zadra, Vukovara, Šibenika, Slavonskog Broda, Siska, Karlovca, Pakraca, Osijeka. Počast. Prekinuto djetinjstvo, mali križ, velika žrtva. Na inicijativu Zajednice udruga civilnih stradalnika iz Domovinskog rata u Slavonskom Brodu svake se godine okupljaju roditelji stradale djece. Meni je mali poginje kao prognanik, 94. na Gazijena Zvončić, dolu u Zadru. Jako je teško, dosta je teško, kajem te razumiti, jer mi smo izgubili još i 96. nam isto Marto, isto sin, rodio se. Tako da smo dvoje muške izgubili u 2 godine. Izgubila sam dijete, 14-godišnju djevojčicu, 5.4.1992. od granate pred kućom. Treba se nositi s time. Stariji smo roditelji, nemoćni, otišli smo u mirovine bez obzira na godine. Ja sam otišla u invalidsku mirovinu, jako sam se razbolila. Nemam supruga jer suprug je poginio u saobraćajnoj nesreći. Mala pokojna je bila 3,5 godine kad je suprug poginio i sin 3 mjeseca. Cijela obitelj vam se raspadne. Brođanin Josip Stanić od udara avionske bombe ostao je bez cijele obitelji. 3.5.1992. godine sam izgubio majku, suprugu, 3 djece. Šta imam još da vam kažem? Godine nose svoje, no za roditelje djece poginule u ratu ne i zaborav. Sjetim se uvijek jednog svećenika kad mi je rekao vrijeme nosi svoje i bit će lakše. Ne nosi, sve je teže i teže. Slavonski Brod, nažalost, grad je koji broji najviše djece stradale u ratu, čak 28 malih života ugašeno je tijekom agresije na grad i njegove građane. 2016. godine ovdje smo postavili ovo spomen obilježje kao trajni znak i sjećanje i zahvala na žrtvi, poglavito žrtvi djece u Domovinskom ratu pod nazivom Mali križ, velika žrtva, prekinuto djetinjstvo. Ono što ove godine je važno za izdvojiti ovdje je da smo sve ove godine intenzivno sa obiteljima civilnih stradalnika Domovinskog rata radili na normativnom aktu, na zakonu koji će na određen način pomoći obiteljima. Riječ je o zakonu o civilnim stradalnicima Domovinskog rata koji sada konačno u materijalnom aspektu donosi važne izmjene u statusu obitelji čiji su članovi stradali u ratu. Izdvojit ću još jednu kategoriju što smo sve ove godine analizirali, pratili. To su obitelji naših nestalih civilnih žrtava koji nisu mogli ostvariti pravo prije no što svog člana obitelji proglase umrlim. Dakle, i taj dio je u zakonu reguliran. Obitelji u buduće neće morati proglašavati svog člana umrlim prije nego što se ekshumira i identificira. Moramo ovdje sa punom odgovornosti kazati da će Republika Hrvatska biti snažna onoliko koliko ima empatije i koliko poštuje ove najmanje žrtve, najmanje po uzrastu, ali najveće po simbolici. Nakon toliko godina čekanja, konačno su zakonom koji je u proceduri donošenja zadovoljni i Zajednice udruga civilnih stradalnika. Obiteljsku invalidninu će imati svi koji su izgubili člana obitelji, djeca koja su izgubila očeve koji su mlađi od 27 godina i to je zapravo onaj elementarni dio za koji smo se borili sve ove godine. Moje dijete meni ne može niko vratiti, ali za mene, koja sam u invalidskoj mirovini, mirovina recimo otišla sam sa 15 godina radnog staža, 1100 kuna mirovine, meni bi ovaj zakon jako puno značio. Premda moje dijete nikakvi novci više ne mogu nadoknaditi. Djeci poginuloj u Domovinskom ratu poklonili su se danas roditelji, članovi udruga civilnih stradalnika, braniteljskih udruga, policije i vojske, predstavnici grada i Brodsko-posavske županije, sabora i vlade, te predsjednik Zoran Milanović.
Bijele ruže položila su i djeca i sugrađani kao znak da ove žrtve ne smijemo nikada zaboraviti. Iz Slavonskog Broda pokrenuta je inicijativa da se 3. svibnja obilježava kao spomendan svim civilnim žrtvama Domovinskog rata. Podsjećamo, na taj dan u Slavonskom Brodu 92. poginulo 16 osoba, od toga 6 djece, a ranjeno je 60 sugrađana.